broj stanovnika kad god je neka kategorija per capita po glavi stanovnika, dakle gdje god imate takav omjer kao i kod BDP-a, tako i kod broja stanovnika, naravno da ima određen utjecaj na koji segment, ovisno o tome kako su propisani pojedini kriteriji. Što zna, ako je manje, znači da postoji mogućnost da bi manje nekakvih novaca s fondovima dobilo iz PIXSELL-a? Pa mislim, potencijalno da, ali ovisno o tome kakav će biti ukupni rezultat toga i ovisno o kojim kriterijima govorimo. Da, naravno ako će biti nešto manje stanovnika nego što je na zadnjem popisu bilo, to onda znači mijenja sve ovjere, to je naziv. Dakle, onda će ukupni iznos biti veći, a onda ovisno o tome kako je što propisano, tako će se gledati ponovno. Zato i se rade popisi stanovništva svaki 10 godina. Pa inflacija je, ja bih rekao, novonastala, nova glavobolja, kako vi kažete, jer naravno, opet ću ponoviti ono što smo proteklih tjedana govorili, nije to bilo baš nerealno za pretpostaviti kad živimo već dulji niz godina sa velikim monetarnim stimulansima i da i dalje vidimo tu jednu određenu disproporciju u vrijednosti realne sfere i financijske sfere, znači da taj rast i oporavak koji je bila zapravo ključna namjera tih monetarnih stimulansa nije toliko otišla gore. A onda povrh toga kad je izbila pandemija, kad su došli do pojedinih još dodatnih ovih poremećaja u lancima opskrbe, zajedno sa nekim drugim stvarima, pa tako prije svega energijom i sirovinama, sve se to na ovaj ili onaj način perpetuiralo u rast cijena. Ja ne bih se zaletavao jer to onda, znači između ostalog onda malo i kod nas u našoj domaćoj javnosti može biti shvaćeno kao da ne shvaćamo dovoljno ozbiljno. Shvaćamo vrlo ozbiljno, ali opet ponavljam, gledali smo, pročitat ćete u dokumentu za proračun, obrazloženje proračuna. Mi smo uzeli projekcije i MMF-a i drugih relevantnih međunarodnih institucija i manje više svi oni gledaju da bi se taj efekt trebao početi ispuhivati. Ali, iduće, odnosno ove iduće, ali u svakom slučaju nije nešto što trebamo sjediti skrštenih ili skriženih ruku i čekati. Dakle, ono što stalno cijelo vrijeme govorim, ta inflacija je ozbiljna stvar u smislu toga prije svega na standarde naših građana. A zdravstvo je, evo, kontinuirana stvar. I naglasak je na ovome dijelu koji se tiče radno intenzivnih djelatnosti i tamo koji jesu na minimalcu, koliko i na koji na broj njih će se kao tako kažu poduzetnici, odnosno poslodavci, kažu da zapravo vlada ovim je samo njih stavila u dodatni problem jer oni tu plaću moraju isplatiti, a s druge strane nije im nikakav drugi dio koji trpe, koji moraju plaćati, nisu kako im odgovara. 40 milijardi kuna smo prošli trošak COVID-a. Najveći dio toga su mjere za očuvanje radnih mjesta, gdje je država, vlada u ime poreznih obveznika plaćala između ostalog za očuvanje radnih mjesta, to mi smo gospodarstvo. Dakle, mislim da trebamo između ostaloga gledati i širi kontekste cijele priče. Mi smo kao vlada i prije COVID-a jako puno mjera radili upravo da rasteretimo to isto gospodarstvo, što je nama između ostaloga bio ključni nekakav motiv, cilj ili neki smjer u kojem idemo. A to je naravno da sve te mjere doprinesu rastu zaposlenosti, rastu plaća i standarda. Dakle, ako danas čujete od pojedinih poduzetnika, poslodavaca, problematiku nedostatka radnih snage i ljudi kao takvi. Naravno da se jedno od rješenja mora i treba kriti i u problematici plaća, a i vezano za ovo vaše prethodno pitanje. Tako da, to je nekakva naša, između ostaloga, odgovornost. Mi svaki put kad donesemo nekakvu odluku, onda kad neko kaže to je sve na njihov teret, na teret država, mislim da to malo već sad izašli smo izvan okvira, ja bih rekao. Kao i kod ove prethodne mjere koje se tiče, kakva god ona bila, ograničenje cijena nafte, pratimo tome kako je sve samo išlo na teret distributera, znate sami da nije baš tako. Temeljem fakata i činjenica se raspodjeljuju određene stvari. Mi u našim projekcijama naravno pokušavamo sagledati što je moguće više parametara s kojima raspolažemo u tom trenutku. Neke stvari se promijene na bolje ili na lošije. Ja uvijek govorim ko je mogao u svojim projekcijama staviti COVID. Nema tog na svijetu, pa čak ni oni ekonomisti i znanstvenici nazvani svojedobno katastrofičari. To nitko nije kao tako mogao staviti u procjene za 2020. Ali se morate prilagoditi. To je zapravo između ostaloga naš ključni izazov. Nekad se čini sve jako lako. Danas, evo vidite, čujete ključnu poruku na neki način. Dakle, kad gledamo naše gospodarstvo ove godine i performanse temeljem svih njih, radimo procjenu, ažuriranu procjenu koja ide čak na 9% rasta. Znači da u jednoj godini ćemo mi praktički dosegnuti onu predrecesijsku razinu realnog BDP-a, što nije mali rezultat. Ponavljam još jedan put, to se nama sad čini kao daleko.
dobar dio vas je bio isto kao što sam i ja dobrim dijelom sudjelovao i pratio to tada. Od 2008. do 2019. smo se oporavljali.